Ales Elektrocentar danas je predstavio svoj novi web shop na kojem će se nalaziti preko 2000 artikala. Vlasnik tvrtke Tomas Heinz Pančić kaže kako su s projektom internet prodaje počeli još 2000. godine. Ja mislim da je, samo mogu reći slobodno prvi u Požegi, a i šire web shop koji je tada bio prilagođen onim vremenima kako smo mogli, bio dosta i nepregledan i mogućnosti plaćanja su bile ograničene. Tako da s ovim današnjim danom mi smo stvarno pustili u produkciju sve ono što se u ovom trenutku može i riješiti, to je što nam nudi, znači od mogućnosti plaćanja, načina plaćanja do onoga samoga i dostave i preuzimanja i svega ostalog. Novi web shop pruža mogućnost kartične naplate, a poslovanje je u potpunosti sigurno. Ističe regionalni voditelj prodaje American Expressa i PBZ Carda za Slavoniju Rudolf Renault. Što se tiče kartičnog poslovanja, mi smo omogućili, znači, u suradnji sa providerom i Alesom mogućnost plaćanja svim kartičnim proizvodima, znači Mastercard, Visa, Maestro, American Express. American Express također može na rate ići, do 12 rata, znači 12 obroka može izabrati kupac kako mu odgovara, znači na koliko mjesečnih obroka želi platiti. Web shop razvila je tvrtka Infolink iz Slavonskog Broda, a na projektu se radilo 6 mjeseci. Pokušali smo zadržati ono što su standardna obilježja Alesa, znači kroz boje, nekakve logotipe koje koriste. S jedne strane, s druge strane, pokušali smo prihvatiti onu činjenicu da web shop mora biti intuitivan, mora biti jednostavan, ne smije biti previše kompliciranja i mora korisnike dovesti tu poziciju da onog momenta kada njemu odluči izvršiti neku kupovinu, to odrade na vrlo jednostavan i fleksibilan način. Pančić od nove platforme ima velika očekivanja, no priznaje kako će trebati vremena da projekt u cijelosti zaživi. Naši su ljudi još uvijek i naši kupci su tradicionalno vezani na to da vole opipat, vidjeti i to. Ni u kom slučaju ja ne mislim da će nam padati zbog toga promet u našem trgovačkom centru, nego očekujem da će se tu pojaviti upravo oni negdje iz daleka i neki koji nemaju vremena.